Ja apsolutno sam uvjeren da dio politika koji se vode je dio na zapadu, da je dio jedne ukupne strateške orijentacije koja se može vidjeti onome što je još davno Bismarck govoreći o odnosima i o velikoj Rusiji koja je uvijek za Pruse i za Nijemce bila važan i opterećujući element, segment s kojima su Nijemci dijelili periode mira, ali naravno i rata. I Bismarck je govoreći, za koje treba da se zna da je bio predstavnik tadašnje pruskih vlasti, diplomatski predstavnik u Sankt Petersburgu za vrijeme carske Rusije, ali kao kancelar on je rekao sljedeće, kaže: snaga Rusije može biti potkopana samo ako se od nje odvoji Ukrajina. Oni koji žele da to urade, ne samo da ih moraju odvojiti, već Ukrajinu moraju suprotstaviti Rusiju, zakrviti dva dijela jednog naroda i gledati kako brat brata ubija. Da bi to ostvarili, potrebno je pronaći i odgojiti izdajnike među nacionalnom elitom i uz pomoć njih izmijeniti samosvijest jednog dijela velikog naroda da od takvog nivoa da mrze sve što je rusko, da mrze svoj rod, a da zato ni sami ne znaju. Ostalo će činiti vrijeme. Meni djeluje da imaju oni koji vjerojatno misle da bi takve politike trebalo provoditi ne samo na tom užem regionu, nego bi trebalo provoditi to i ovdje.